Poštovani gledatelji, dobro vam večer u nedjeljnom dnevniku. Ostanite s nama. Predsjednik vlade Andrej Plenković pod kraj ovoga tjedna boravio je u Slavoniji. Turneju je započeo u gradu Vukovaru za kojega je, kako je istaknuo, ova vlada učinila najviše u odnosu na druge jedinice lokalne i područne samouprave. U Nacionalnoj memorijalnoj bolnici nazočio je potpisivanju dvaju sporazuma o provođenju programa preventivnih sistematskih pregleda hrvatskih branitelja za 2020. godinu te obavljanju memorijalno-edukacijske djelatnosti u svrhu, kako je rečeno, promicanja vrijednosti Domovinskog rata. Sporazume su potpisali ravnateljica Nacionalne memorijalne bolnice Vesna Bosanac, ministar zdravstva Vili Beroš i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Predsjednik vlade potom je nazočio i svečanoj akademiji povodom otvorenja ureda zaklade Vrh Bosanske nadbiskupije u prisustvu nadbiskupa metropolita Vrh Bosanskog i predsjednika upravnog odbora zaklade Vrh Bosanske nadbiskupije kardinala Vinka Puljića. Osnivanje i otvorenje ureda zaklade u Vukovaru, čiji je upravitelj zamjenik vukovarsko-srijemskog župana Josip Dabro, okarakterizirano je kao čin s plemenitom svrhom, čiji je cilj pomaganje potrebitima i ulaganje u budućnost Hrvata u Bosni i Hercegovini, više u središnjoj temi nedjeljnog dnevnika. Program preventivnih sistematskih pregleda hrvatskih branitelja u Nacionalnoj memorijalnoj bolnici u Vukovaru nastavlja se i ove godine. Sporazum o nastavku programa kao i o obavljanju memorijalno-edukacijske djelatnosti radi promicanja vrijednosti Domovinskog rata u Vukovaru su potpisali ravnateljica bolnice Vesna Bosanac, ministar zdravstva Vili Beroš i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved u nazočnosti predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Temeljem zakona o prijenosu osnivačkih prava u ožujku ove godine, Republika Hrvatska je preuzela osnivačka prava nad Vukovarskom bolnicom, koja sukladno novom statusu nastavlja obavljati zdravstvene djelatnosti koje obavlja opća bolnica. S obzirom na to da je za Republiku Hrvatsku od posebnog interesa i mjesto obilježavanja posebnog pijeteta, u Nacionalnoj memorijalnoj bolnici će se obavljati i memorijalno-edukacijska djelatnost u svrhu promicanja vrijednosti Domovinskog rata. Još jedan kvalitetan korak i u pogledu sistematskih pregleda za hrvatske branitelje i u pogledu edukativnih aktivnosti koje će se obavljati u suradnji sa memorijalnom bolnicom Vukovar. Pravi korak naprijed, mi ćemo nastaviti davati potporu i bolnici, a naravno i cijelom Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Plenković je ovom prilikom podsjetio i na dosadašnja vladina ulaganja u grad Vukovar, te napomenuo kako je vlada za grad Vukovar u odnosu na sve jedinice lokalne i područne samouprave u Hrvatskoj možda i najviše učinila. Održali prvu sjednicu vlade van Zagreba ovdje 17. studenoga 2016. ispunili sve te zaključke, u međuvremenu povećali znatno apsorpciju europskih fondova, ulaganja u infrastrukturu, fond za grad Vukovar izdvojili više sredstava nego prije. Ovdje se vratila i hrvatska vojska, vraćaju se i posebne postrojbe hrvatske policije, ministarstvo branitelja uložilo znatna sredstva prometa, okoliša, gospodarstva, praktički turizma, kulture. Svi su dali svoj doprinos, nema grane koja nije bila maksimalno angažirana da poboljšamo uvjete života u Vukovaru. U konačnici i mjere koje smo uzeli za očuvanje radnih mjesta protiv COVID-19, više od 3750 radnika, preko 31 milijun kuna isplaćeno za ožujak i travanj za sada, a tek slijede isplate za svibanj. U nizu događanja premijer Andrej Plenković i kardinal Vrh Bosanske nadbiskupije Vinko Puljić u Vukovaru su zajednički otkrili natpisnu ploču Ureda zaklade Vrh Bosanske nadbiskupije. Zahvalan sam predsjedniku vlade koji je došao na to, zahvalan sam svim ljudima koji su došli poduprijeti tu zakladu koja će biti jedno ohrabrenje našeg opstanka i budućnosti naše u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će istinski biti ljudi koji će poduprijeti tu zakladu, bilo
jednokratnom pomoću ili bilo svake godine ulaganjem u tu zakladu da može ona ostvariti svoje poslanje. Zaklade koja ima plemenitu namjenu i svrhu, to je da pomaže sve mlade, sve one koji su potrebiti, da se sredstva koja će se prikupiti dobro kanaliziraju i ulože u budućnost Hrvata u Bosni i Hercegovini, osobito na području Vrhbosanske nadbiskupije. Odnosi sa Bosnom i Hercegovinom posebno su bitni i važni za našu vladu, za sve što smo provodili u protekle 4 godine. Povećali smo znatno sredstva koja su uložena u potporu konkretnim projektima od obrazovanja, zdravstva, kulture, gospodarstva, povećali trgovinske odnose, intenzivirali odnose sa Bosnom i Hercegovinom, otvorili 2 konzulata, predstavništva, gospodarske komore, radio, televizije, uspostavili bolje prometno povezivanje i smatram da sve to doprinosi jačanju položaja Hrvata kao ravnopravnog konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. Zaklada Vrhbosanske nadbiskupije sa sjedištem u Vukovaru osnovana je u veljači ove godine kao neprofitna organizacija usmjerena na humanitarno i socijalno djelovanje u svrhu pružanja potpore usmjerenih na dobrobit bolesnih, starih, nemoćnih, djece i mladih te na pomaganje projekata u Hrvatskoj i Vrhbosanskoj nadbiskupiji. Moglo se čuti na svečanoj akademiji u povodu otvorenja ureda zaklade. Njezin upravitelj je Josip Dabro, zamjenik vukovarsko-srijemskog župana, koji je pojasnio razloge otvorenja sjedišta u Vukovaru. To je zbog toga što je žrtva Vukovara u Domovinskom ratu u hrvatskom narodu bila i je jedinstvena po svojoj hrabrosti, vjeri, nadi i ljubavi. Vukovar je bio prva stanica cjelodnevne turneje predsjednika vlade po Slavoniji. Obilazak istoka zemlje nastavljen je u Donjem Miholjcu i Virovitičko-podravskoj županiji. Ostanite s nama i u nastavku donosimo tjedni pregled najvažnijih zbivanja. Vukovarsko-srijemska županija pokrenula je projekt identifikacija područja i tehnologija proizvodnje pri uspostavi nasada kultura kratkih ophodnji. Riječ je o projektu koji za cilj ima omogućiti proizvodnju biomase iz kulture kratkih ophodnji kroz stavljanje u funkciju neiskorištenih ili zapuštenih poljoprivrednih površina, koje posljedično doprinose energetskom, gospodarskom i ruralnom razvoju Vukovarsko-srijemske županije, poručeno je. Sinergijsko-razvojni centar Ekonomska škola Vukovar, srce ŠV, naziv je to EU projekta kojeg od prosinca 2019. godine provodi spomenuta Vukovarska škola. Cilj projekta je razvoj sinergijsko-razvojnog centra koji će ciljnim skupinama, mladima, nezaposlenima i dugotrajno nezaposlenima omogućiti usvajanje novih poduzetničkih i poslovnih znanja te ih učiniti konkurentnijima na tržištu rada. Projekt traje 24 mjeseca, vrijedan je 1.430.000 kuna, a njegova provedba 100% je financirana evropskim sredstvima. Iako će kasniti 10 dana, žetva pšenice pred vratima. Ove se godine očekuje ukupni prinos od 750 tisuća tona pšenice po cijeni od, u najboljem slučaju, 1,20 kuna po kilogramu, rečeno je na medijskoj konferenciji Hrvatske poljoprivredne komore održanoj u Zagrebu. S obzirom na to da je Hrvatska dostatna u proizvodnji zlatnog zrna, prošle je godine u zemlju uvezeno 120 tisuća tona pšenice i 30 tona brašna, te gotovih smrznutih proizvoda na bazi tijesta u iznosu su od 10 milijuna eura, istaknuto je na konferenciji. Zaključak je: višak pšenice od ovogodišnje žetve Hrvatska ne bi trebala olako izvoziti, pa na proljeće iduće godine uvoziti brašno i gotove pekarske proizvode. U znak sjećanja na datum kada je 1969. godine u Rijeci krenuo na put prvi namjenski hrvatski bibliobus, 9. lipnja obilježava se od 2019. godine Dan hrvatskih bibliobusa. U Hrvatskoj ima 13 bibliobusa i 1 bibliokombi. Jedan od njih, 13, je u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koji staje na 71 stajalište svakih 14 dana u isto vrijeme na istom mjestu, s cijenom upisa od simboličnih 20 kuna. Ova pokretna knjižnica danas
danas je stigla i do Slakovaca, koja je svojim dolaskom razveselila mnogobrojne korisnike željne čitanja. Djelatnici gradske uprave grada Vukovara posjetili su socijalnu samoposlugu u svom gradu, prilikom čega su uručili donaciju namirnica i higijenskih potrepština za potrebite građane, korisnike Vukovarske socijalne samoposluge. U Vukovarsko-srijemskoj županiji druga je to otvorena socijalna samoposluga nakon one u Vinkovcima. Ova socijalna samoposluga otvorena je 4. travnja 2014. godine kao prvi od projekata humanitarne udruge Duga iz Vukovara. Trenutno brinu o 620 potrebnih bitih obitelji. Konjički klub Dunavski raj ovih dana kraju privodi još jedan projekt Na leđima konja do nove budućnosti, koji je klub provodio s udrugom za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica i lokalnom akcijskom grupom Srijem, a u cijelu projektnu priču bili su uključeni i OPG-ovi. Cilj ovog projekta, financiranog evropskim sredstvima, bio je pospješiti integraciju osoba s intelektualnim teškoćama u društvo i pomoći im da postanu konkurentniji na tržištu rada. Projekt, koji je okupio 5 predstavnika OPG-ova i 20 korisnika, vrijedan je 887 300 kuna, a 100% je financiran iz Evropskog socijalnog fonda. Blagdan je Tijelova, koji se slavi na 9. četvrtak nakon Uskrsa, a njime Katolička crkva slavi ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak i naglašava vjersku istinu da Isus pravi Bog, ali i pravi čovjek. Tijelovo se slavi u crkvama i svetištima diljem Hrvatske, gdje se održavaju procesije oko crkve ili kroz središta gradova. U procesiji svećenik u pokaznici nosi posvećenu hostiju, dok puk pjeva, moli i nosi cvijeće. Euharistijskim slavljem i procesijom proslavljen je Blagdan Tijelova i u župi Blaženog Alojzija Stepinca u Mirkovcima, u spomen na ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak, kada Isus na posljednjoj večeri izustio: "Ovo je moje tijelo i ovo je moja krv", vjernici Tijelovo slave od 13. stoljeća. Od sredine ožujka Hrvatski zavod za zapošljavanje, zbog situacije uzrokovane pandemijom koronavirusa, izvanredno svakoga dana prati osnovne podatke o promjenama u stanju nezaposlenosti. Od tada pa do kraja svibnja nezaposlenost je porasla za 11%. Ukupno se u tom razdoblju u evidenciju nezaposlenih na razini Vukovarsko-srijemske županije prijavilo 1817, a odjavilo nešto više od 1000 osoba. Mnogi smatraju da bi brojke bile još veće da nije bilo brze reakcije vlade, koja je uvela potpore za očuvanje radnih mjesta. A svi oni koji smatraju da trebaju dobiti potpore i za mjesec lipanj, trebaju do kraja mjeseca dostaviti novi zahtjev putem online aplikacije. Predsjednik vlade Andrej Plenković proveo je dan u Slavoniji. Između ostalog, u Nacionalnoj memorijalnoj bolnici u Vukovaru nazočio je potpisivanju dvaju sporazuma o provođenju programa preventivnih sistematskih pregleda hrvatskih branitelja za 2020. godinu, te obavljanju memorijalno-edukacijske djelatnosti u svrhu promicanja vrijednosti Domovinskog rata. Sporazume su potpisali ravnateljica Nacionalne memorijalne bolnice Vukovar Vesna Bosanac, ministar zdravstva Vili Beroš i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Nakon toga Plenković je uz nadbiskupa metropolita vrh bosanskog kardinala Vinka Puljića nazočio i svečanoj akademiji povodom otvorenja Vukovarskog ureda zaklade vrh bosanske nadbiskupije. Obilježen je dan općine Tovarnik prigodnim programom, koji je započeo polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća na grobljima u Ilači i Tovarniku, u počast svima koji su dali svoje živote u Domovinskom ratu. Nakon svete mise, koja je služena u crkvi Svetog Mateja u Tovarniku, otvoreni su i radovi na reciklažnom dvorištu, te održana svečana sjednica općinskog vijeća, na kojoj su, među ostalim, uručene nagrade najvrijednijim učenicima općine te volonterima koji su nesebično pomagali potrebitima tijekom korona krize. Thank you.
Katolički puk 13. lipnja slavi svetog Antuna Padovanskog, osobito štovanog sveca, zaštitnika prije svega siromašnih i djece. Svetom Antunu posebno se utječu oni koji traže izgubljene stvari, a kao patrona časte ga i zaljubljeni putnici i rudari, zaštitnike i ugroženih i potlačenih. Iznimno svečano kao i svake godine, pa tako i ove, bilo je i na proslavi dana svetog Antuna Padovanskog i u Vinkovačkoj župi koja nosi ime popularnog sveca. U služene svete mise održan je i tradicionalni blagoslov djece i Ljiljana. Poštovani gledatelji, u Dnevniku toliko, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program od ekipe informativne redakcije. Do sutra u isto vrijeme. Doviđenja.